Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Šarjan pod iznile, samo tebi svirame, ti ostvari svaki san, dana samo tvoja. Sretan ti rođendan, sretan ti rođendan, sretan ti rođendan, sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sto godina. Pa kako bi vam rekao, što neko kaže da mu je život pošao kroz ova vrata pa kroz ruga i gotovo. Meni nije tako. Ja sam ono baš živio i sad kad se vratim unazad 70-80 godina, ja to isto onako koji onda što je bilo. To je možda malo drugačije, ali eto u mene tako. Nikad se nisam prijedao, nikad nisam masno jeo, nego ono sve umjereno. Ženu nemam ni jednu. Umrla je. Imam dva sina i dvije kćerke. Imam praunučadi. 10. On unučadi ima koliko? Unučadi 9. A praunučadi 10. Velika je porodica. Ma gospodin Mesić je kod nas neka dva mjeseca, znači ne baš dugo perioda i iz Sarajeva. Mislim da je rodom iz Foče, ali tu je i Sarajevo. A vidite da je puno na slavlju, stvarno došla mu je kompletna porodica iz dijaspore, mislim iz Njemačke, mislim da neko ima iz Kanade i tako dalje, i ovdje neke šire familije iz Sarajeva. Tako da u svakom slučaju čovjek se ne osjeća sam i mi smo mu priličili neko slavlje kao osoblje doma Vitalis i na kraju krajeva i mi, vi mediji koji ste se odazvali nekako daju mu na znanje da je još uvijek voljen, cijenjen, vrijedan, što svaki čovjek je tako zaslužio. Izgleda više nego vitalno. I čudi se svako, je tako, svako mu prilazi, svako ga pita, pa dobro, ono, šta je formula toga, kaže, ne treba se previše opterećavati problema. I to ovako je za zamislice kad malo čovjeka pogledate, kako šta god ga upitate, nikad vam neće nešto kritički odgovoriti, nikad vam neće reći kako je nešto teško, nego uvijek pohvalno nekako gleda i kaže, bitno je da ja mogu sam sebi, bitno je da ja imam još šta u glavi, da ja znam odgovoriti. I evo sam ste vidjeli, čovjek je sa 100 godina vrlo o sebi pri sebi, koliko toliko vitalan, jel tako? Sretan ti rođendan. Jedna izuzetna ličnost. Ponavljam još jednom, nabrojati do 100 je teško, a ne 100 godina proživjeti. Znači, možemo otprilike pretpostaviti šta je on u svom životnom vijeku proživio. Jedna osoba izuzetno jake principa, normi ponašanja, pun ljubavi, pun druželjubivosti, dobrog humora, uvijek nasmijan, uvijek za jednu šalu i čovjek sigurno u čijem se društvu uvijek osjećate važno. Ajde, jedna najljepša, što je nije još. Ja, to je. Sjećamo sad to. Jao, vidiš, to je dobro, ja sad te. Aha, već mnogo